U nedjelju 21. lipnja obilježava se Svjetski dan glazbe. Kako će se obilježiti u Primorsko-goranskoj županiji, doznaćemo naših večerašnjih gostiju. S nama su Sandro Bastijančić i Jadranka Čubrić, inače počasna predsjednica Hrvatske glazbene unije Primorsko-goranske županije, i Damir Badurina. Sad ćemo pozdraviti, dobro nam došli. Dobar večer. Evo, mislim da glazbenike ne trebam posebno predstavljati, ali oni će nam reći gdje će u stvari i nastupiti. Možda za početak, evo, samo o načinu na koji će se provesti upravo, dakle, obilježavanje ovog dana u našoj županiji. Dobar večer, zahvaljujem na pozivu. Ime cijele ekipe, a ima nas više od 60-tak ove godine u izvedbi raznoraznih programa na 13 lokacija Primorsko-goranske županije. Odmah na početku bi istaknula da je ovo 39. godina za redom kako se u svijetu, u više od 200 zemalja na svim kontinentima, 21. lipanj slavi kao svjetski dan glazbe, La Fête de la Musique, i dan ljetnog solsticija. Ideju zato dao je američki novinar koji došao u Pariz, vidio sve te lijepe kulturne znamenitosti i predložio taj datum, bez nekih posebnih namjera, ali eto, taj datum je predložio tadašnjem francuskom slavnom ministru kulture, Jacques Langu, da bi bilo lijepo da se na taj dan pozovu svi glazbenici, profesionalci, amateri, da iziđu van sa svojim instrumentima i da krenu muzicirati, svirati, pjevati, komunicirati, recitirati, što god raditi, od jutra do sutra, na neuobičajenim mjestima. Dakle, ne na pozornicama, ne sa strujom, ne sa razglasima, rasvjetama, nego tamo gdje ih nitko zapravo ne očekuje, da to bude jedan dan sjećanja i prekrasnog šušura. E, upravo tu ideju je Hrvatska glazbena unija Primorsko-goranske županije, naše podružnice Riječke, uvela u Hrvatsku prije davnih 10 godina, jel? Tako, Sandro, zbrojit ćemo jedan dan prije koliko je to bilo. Dakle, prvi smo uveli i razrađujemo tu ideju upravo na takav način. Dakle, svirali smo do sada doista svugdje. Na trajektima, pored bunara, u maslinicima, na livadama, na grotama, na plaži, na vrhučke, ispod, mislim, ispod, iznad, sa strane, lijevo, desno, mislim, bilo nas je svugdje. Tako će nas biti i ove godine, ali ove godine je malo i specifična situacija, jel? Korona nas je zadesila, pa smo odlučili naši glazbenici, svi mi zajedno, našu glazbu pokloniti onima koji su u domovima i u prihvatilištima bili zatvoreni i u posebnom režimu živjeli. I željeli bi se zahvaliti i vrijednim volonterima Crvenog križa, gerontodomačicama i svim službama koje su nesebično pomagale svo to proteklo vrijeme. Eto, svu tu silu glazbe i glazbene emocije koje ćemo prosuti u nedjelju po našoj županiji poklanjamo prioritetno njima. Glazbenike ću pitati, evo, kako je bilo u ovom vrijeme, dakle, kada niste imali prilike možda, evo, nastupati u onom ritmu, kako ste to inače navikli. Zahvaljujući medijima, ipak možete to svoju glazbu, recimo, plasirati na druge načine, ali ipak bez slušatelja i nema to baš onu neku čar, tako? Nema baš toliko draži u tome, jer ipak mi svi koji se bavimo glazbom želimo nastupati pred publikom i to je ono što daje u stvari i vrijednost svim tim našim nastupima, jer sam sa sobom svirati, to su možda neke pripreme, ali sve se to odnosi na nastupe uživo pred ljudima. Tako da, evo, na neki način ovo je jedan početak nakon svega. Nešto se već sitno počelo događati, ali jedan pravi početak ovako u nekom organiziranom smislu, mislim da je to sada upravo 21. lipnja što nas očekuje sad za koji dan. Moramo reći da ćete vi imati prilike, evo, s ovim programom uljepšati, dakle, poslije podne štićenicima Centra za rehabilitaciju Fortica, ali i umirovljenicima u Domu umirovljenika na Kantridi. Evo, veliko zadovoljstvo, znači, jer imam dva nastupa. Jedan jutarnji, kada će vjerojatno biti malo teže pjevati, jer ipak ujutro su malo glasnice još nisu toliko razrađene, ali svakako imam uvijek na takvim stvarima, a već sam pomalo i veteran u ovim nastupima, imam podršku ljudi koji su uz mene, koji su ispred mene, tako da, eto, ujutro za najmlađe, a onda malo kasnije u Domu na Kantridi, onda ćemo za one koji su, recimo, malo u nekakvim poznim godinama, ali koji isto tako zdušno znaju
pomoći glazbi koju prezentiram. Gdje se u stvari može pogledati kada će biti raspored nastupa i gdje? Jeste li to objavili na internet stranicama? Da, naravno, na web stranicama Hrvatske glazbene unije. Na preskonferenciji smo podijelili se medijima, ali dio programa je više u zatvorenim prostorima. Izuzev Novog Vinodolskog, Vrbnika i Klane, koji su vrlo otvoreni prostori, vrlo neobične pozicije, gdje se pravilo Svjetskog dana glazbe kaže nema plakata i nema najavljivanja. Uh-huh. Dakle, u Vrbniku moramo ovo istaknuti, ipak je to placa Vrbničkog statuta. Tako je, imamo treba biti tamo i tamo treba biti u 11 sati. Da, ali jazz marenda, biti poanta, poruke le fête le musique, da hodaš uličicama prekrasnog Vrbnika i od neku čuješ živu glazbu i ideš za tim zvukom i dođeš do place Vrbničkog statuta. Kad tamo Tonči Grabušić i njegova ekipa za marendu jazz. Isto tako je recimo i u Novom Vinodolskom šećeš i čuješ negdje neke pjesme poznate, drage nam sa Mika. Ma kako, gdje okrećeš, ideš za zvukom, dođeš do Kule, kad tamo Karin Kuljanić i Robert Grubišić. A u delnicama tek čudo pravo, jer ih ima i malo više. I malo pjesnika i puno lijepe pop glazbe. Dakle, u delnicama Sandra Bastijančić, Nikolina Tomljanović i Davor Grgurić. Da, pa nam se to nekako i nevjerojatno poklopilo. Nikolina i ja sutra imamo premijeru video spota za novu pjesmu koju smo napravili u vrijeme karantene. Tako da, evo samo sekundu da se vratim i na tu zahvalno, nezahvalnu temu što i kako glazbenici u vrijeme izolacije. Neki su se lijepo snašli, neki su iskoristili trenutak i lijepo se predstavili, ali čovjek je onako adaptabilno biće i jednostavno smo morali sve naše aktivnosti usmjeriti u nekakvu kreaciju i nama se taj trenutak sad savršeno nekako poklapa. Da ćemo, pa evo, i za ovu priliku sutra promovirati našu novu pjesmu pored svih onih starih koje inače izvodimo. U domu smo, domska vila Vinka. Meni je to, neću reći slučajno, nego imamo tu sreću da je prava majka naše primorsko-goranske glazbene scene Jadranka Čubrić, koja je meni u jednom trenutku rekla, čekaj malo, pa što nije tebi mama u tom domu? Pa Bože moj, pa odi tamo lijepo, vidjet ćeš mamu, zapjevaj lijepo mami i ostalim štićenicima. Tako da, evo, nekako se poklopilo da mi još i nekakav zgodan emotivni trenutak. Jeste li kada nastupali pred mamom? Pred mamom. Mama je jednom došla krišom gledat me na korzo. Dakle, i rekla je, neću više, ali evo, dakle, sad ja vraćam. Trenutak, sad ja vraćam za ono, neću više. ali mislim, sjajne su te prilike i te svirke. Apsolutno sam svake godine negdje nastupao. Najbolje mi je bilo u Klani. Isto je ove godine jedan lijepi program u Klani. Kako je rasla naša svijest što se zapravo događa tog dana, tako smo mi shvatili da nisu to oni stereotipni koncerti, publika s jedne strane, izvođači vizavi, nego smo taj put nekako spontano se naš nastup pretvorio u instrukcije za gitaru u jednom dečku mlađe dobi koji je bio hrabar, dignuo ruku, ja isto sviram gitaru, mogu ja s vama probat. I onda je on došao i onda su to doslovno bile instrukcije na zadovoljstvo oduševljenje dečka i njegove mame. Ali ja sam ovako malo promatrao što se u publici događa. Bilo je jako zbunjenih ljudi koji su bili na rubu. Otkud glazba sad u našem gradu, gdje inače možda tako ne obitava često? Ma da, i sad što se događa? Ne, očekivali se ono, pokloni se i počni neki repertoar, ne. A mi je to tako malo. Dečko svira gitaru, mi mu govorili, dobro je, super, dobro to tebi ide. Tako da ima prepuno je takvih spontanih zgoda i to je ono što veseli sve. Prepuni smo faktora iznenađenja, to nam je moto. I to je super. I uspijevamo i uživamo u tome. Zapravo mi kad pripremamo, dosta vremena to smišljamo, pa onda mogli bi ovako, onako, ne znam, ali uvijek smišljamo kako ćemo to neko iznenađenje napraviti. Onda će neko, što sad, idu planinari šumom i odjednom slušaju glazba. Šta je ovo? Mislim da kako, gdje? Pukli, možda nekom mobitel, signal, možda nije. Ali ono tamo, ali recimo, Darko Jurković Charlie, on lijepo prebire po gitari.
Govorim o nekim prošlim događanjima i neobičnim mjestima. I onda su ljudi, vrlo je zanimljivo to i stvarno hvala dragoj našoj publici ovdje na Kvarneru, u Zaleđu, na otocima. Oni pomisle da ćemo se mi vratiti sljedeće godine i dođu na to isto mjesto. I ali onda nismo došli, mi smo došli, jer vas nema. Najbolje je bilo kad su došli jedne godine u 5 sati 21 minutu ujutro na vrh Učke, rekli: pa prošle godine ste bili ovdje, sad vas nema. Dakle, svaki put je nova lokacija izvođenja. Da, ali dakle, mi mijenjamo lokacije, jer to je čarolija tog, tog dana, da dođemo direktno u komunikaciju sa našim slušateljima, našim gledateljima, našim ljudima koji nas vole i vole našu glazbu, da nešto čujemo od njih u direktnom kontaktu, bez onog, sve one pompe u kojoj žive kolege i kolegice glazbenici sa svim tim medijima, plakatima, bljeskalicama i tako dalje. Sad su oni tu, sad ih svatko može i dodirnut, može im nešto reći. Dakle, to je taj jedan... A zanima me, imaju li i želje što izvoditi možda? Imaju li upravo najdražu rijeku kao primat koji žele čuti upravo od vas? Predvidivi su jedino naši instrumenti, ovo drugo što je i nešto od našeg repertoara. Ali uistinu se prilagodimo, tako znamo i od kolega, svemu onome što smatramo da je u datom trenutku najbolje napraviti. I to redovito ljudi prepoznaju tu spontanost i nastane jedna tako ugodna situacija da evo, isto tako što je Jadranka rekla, kažu pa hoćete li nam opet doći, kada ćete doći, pa ne treba biti možda čak niti samo. Možda dogovorite neki koncert upravo u tom gradu. Tako, i mogu vam reći da se meni čak dogodi da sam evo nekoliko puta i bio tako. I, znači, to je mogućnost jedne lijepo suradnje i ja se nadam da će ovo još jako, jako dugo potrajati. Dakle, svidjelo vam se i svaki put se odazovete da evo, krenete u nove avanture. Ove godine jedino neće biti veći broj stranih gostiju, jer je takva situacija, ali i njih smo uspjeli uvući u ovu priču. Točno. I to izuzetno uspješno. Oni dolaze iz zemalja u kojima Svjetski dan glazbe podrazumijeva se. Dakle, njima je to normalno. Tako da im je sasma normalno kad su recimo Joe i Lela Kaplovic na sred bribira pored jednog stabla standarde jazz izvodili točno u podne na temperaturi od, da vam ne kažem, 40 stupnjeva, sve se rastapalo, ali neka grupica je prolazila, stranci naravno, i njima je to bilo sve cool, jer oni to razumiju, jer dolaze iz takvih zemalja, gdje je to normalno toga dana. Eto, Dakle, program počinje onda, koji najraniji? Evo da kažemo. Najraniji program počinje u subotu, to je jedna uvertira u Svjetski dan glazbe. Eto, tako nekako se poklopilo da bi u subotu da je poživio, da bismo zajedno s njim, kao što to i jesmo činili 20. lipnja, slavio bi 95. rođendan naš, jedan od najvećih skladatelja hrvatskih, Barba Ljubo Kuntarić, Ljuboslav Ljubo Kuntarić, mi ga zovemo Barba, je stalno s nama tako bio, glazbenik, skladatelj koji je napravio ovaj reprezentativan opus od više od 2000 skladbi. Dakle, od klasike do zabavne, on je doista utemeljitelj hrvatske zabavne glazbe i šlagera. Prvi povjednik prvog Zagrebačkog festivala, glazbenik koji je, ima preko 40 festivalskih nagrada, koji je puno pisao i za MIK. Evo, drago mi je da će u subotu doći i gospođa Ira Kraljić iz grupe 777, koja je 1967. godine pobjedila na MIK-u sa skladbom, čini mi se da se zvala Otiše li je morem broditi ili ovako nešto. Dakle, mi ćemo u subotu se prisjetiti tog velikana hrvatske glazbe i položit ćemo cvijeće Hrvatsko društvo skladatelja, Hrvatska glazbena unija, grad Opatija. Potom će biti misa u crkvi Svete Ane u 19 sati. Evo, to možemo reći, u 19 sati sveta misa u kojoj će DVD Mišovti pjevački zbor DVD-a Opatija i župni zbor crkve Svete Ane izvesti slavensku misu Ljube Kuntarića. Pri kraju ćemo podariti svim onima koji dođu samo malo, skromno, nekoliko pjesama iz tog šlagerskog opusa u izvedbi Martine Majerle,
Aleksandra Valenčića i Marija Lipovšeka. I to je uvod, to je najraniji prvi program. To je start, tu počinjemo, a onda krećemo sa vrh brda Kozale prije podnevnim satima, točno u podne, Ivan Pešut, njegova ekipa, rock and roll. Pa okolo, naokolo. Neka krene. Dakle, Rijeka, Gorski Kotar, Delnice, otok Krk, Vrbnik i Krk, otok Mali Lošinj u Velem Lošinju, Vinodolska rivijera, Novi Vinodolski, u Kraljevici centar, dakle, za rehabilitaciju Fortica, Klana, onda imamo i Volosko. Evo, to su mjesta na kojima se treba pojaviti u ono vrijeme kada ste se vi nekako zadali. Tko zna do kada će potrebati, rekli ste oko sat vremena, ali ako bude dobre publike, možda se to malo i produži. Isto onaj faktor iznenađenja. To je to. Bitno je da se u neko doba krene, a dokle će trajati, će trajati. Rekli smo, evo, nova pjesma je nastala. Što se događa kod vas? Evo, možemo li to najaviti? Spremamo se za ovaj dio reproduktivni, dakle, u očekivanju da prorade malo te terase, da se vrati turizam i tako dalje. Trenutno je meni to na umu, a sad za sve ostalo biti će vremena. U stvari, već ga je bilo i previše kući, pa smo nešto pokušali napraviti dok nismo imali drugog izbora. A sada bi voljeli ipak malo osjetiti ljude, publiku i nekako u tom smjeru krenuti. Pa eto. Eto, nadamo se da bez obzira na ove neke glasine koje nam stižu, da se nešto malo ipak vraća korone, da će potrajati barem jedno dobro ljeto gdje ćete imati prilike nastupati pred publikom, a i naravno da ćete, vjerujem, dobiti i nove inspiracije za neke tekstove. Ne znam, pitala sam kad smo se sreli na tržnici, imate li kakvu pjesmu pouču i receptima, je li možda ipak i nastala neka? Nije, ali o ljetu bi moglo biti, kad već nije o ribarnici ili placi. Ništa, želim vam uspješan, dakle, nastup i obilježavanje Svjetskog dana glazbe u nedjelju 21. lipnja i naravno sve ono što će uslijediti, neka bude sa srećom i da se opet vidimo ovdje kod nas u studiju sa, evo, najavama ili promocijama vaših novih pjesama. Hvala. Hvala. Lijepi pozdrav.